pogled. O, kiseli toto na govori. Pa na dolasku i moram reći da je ovo prvi romski spomenik romske kulture na području Republike Hrvatske nakon gotovo 700 godina prisutnosti Roma na ovim prostorima. Godinama smo radili da srušimo predrasude o tome da u romskoj zajednici ne postoji pisani trag, što smo našim izdavaštvom i središnjom knjižnicom Roma u Republici Hrvatskoj konačno učinili. A ovo je prvi spomenik romske pismenosti u Republici Hrvatskoj. Drago mi je da ovaj spomenik, prvi takve vrste, prikazuje ženski lik, mladu i odvažnu Romkinju, koja je povijesno bila središnja figura romske obitelji, a u 2020. godini preuzima novo prijeko potrebnu ulogu. U mojem viđenju ovaj spomenik simbolizira i pravo žene Romkinje na izbor i na obrazovanje. Uvijek govorimo da romska djevojčica koja dobije priliku obrazovati se ima i veće šanse nego muško dijete. Upravo jer zato što ženska djeca u romskoj zajednici predanija i ozbiljnija kad im se pruža prilika. Činjenica je i loša statistika da pravo na izbor i obrazovanje mlade žene Romkinje još uvijek nemaju, te da se nose sa višestruko više prepreka nego muškarci. Atmosfera tolerancije koju stvaramo postavljanjem ovog spomenika u Savskoj ulici, koja je jedna od žila kucavica ovog grada, snažna je poruka protiv bilo kakve nesnošljivosti, čemu smo ovih dana mogli svjedočiti i prema manjinama i prema ženama. Drago mi je i da spomenik sadrži tradicionalne, ali i progresivne elemente za što se pobrinuo akademski kipar Marin Marinić. Ovaj spomenik je povijesni iskorak u odnosu romske zajednice i većinskog stanovništva i nije slučajnost da je Zagreb pod vodstvom gradonačelnika prvi grad koji to učinio. U ime romske zajednice i u svoje osobno ime veliko hvala.